Moja današnja gošća je mlada influencerica Doris Stanković koju prate stotine tisuća ljudi u Hrvatskoj. Ti na TikToku imaš 256 tisuća pratitelja, na Instagramu imaš preko 87 tisuća pratitelja, na YouTubeu imaš preko 100 tisuća pratitelja. Da. A s druge strane, opet, ova influencerska scena se percipira kao nekakva lijeva, liberalna. Ti si u principu, ti si iznijela svoj stav o zaštiti života. Života, od začeća, o pravu na život, nerođenih. Kako se sad ti tu uklapaš sa tim tvojim stavima? Neki su te zbog toga napali, o tom ćemo malo poslije popričati. Da, ali me zanima, evo, kako ti sad na to gledaš? Pa ja stojim iza svojih stavova i to je to. Meni je to najbitnije. I smatram da svako ko ima svoj stav kakav god da bio, je dobro jer nas to gradi kao osobe. I ne prezirem niti osuđujem iko ko ima drugčije stavove od mene. Imam naravno kolege koji skroz ne slažu po nekim takvim pitanjima i o zaštiti života i slično, tabu, ajmo reći, temama. Nemaju ista razmišljenja kao ja. Ja to skroz poštujem. Ne moraš, ja tebe niti neću mrziti, niti ću te napadati, osuđivaš što ti imaš drugčiji stav od mene, ali ok, nemoj ti sad mene tjera da ja mislim drugačije. Ja imam svoj stav i to je to. Daj nam reci kako je do toga došlo uopće da si iznijela te svoje stavove. Prošle godine, baš u ovo doba, na jesen 2019. Putem Instagram anketa su mi moji pratitelji postavljali određena pitanja raznih tematika i među njima su se znači bila su pitanja što ja smatram, to jest što kažem na abortus, gdje sam ja izjavila i stojim iza toga da je abortus ubojstvo, da je zločin. I onda sam objasnila ukratko, nisam ja previše pisala jer niti ne ja sam mjesta niti vremena. Napisala sam samo da se smatram da je abortus ubojstvo, da dijete ima različit DNA skroz u svoje majke, da može ima čak i različitu krvnu grupu i to nije ženino tijelo. Također, oko transseksualnih osoba je bilo pitanje poštujem li transseksualne osobe. Moj odgovor je bio poštujem, ali smatram to bolesti. Jer smatram da imaju poremećaj seksualnog identiteta. I također je bilo u vezi ateizma, gdje sam izjavila, sad se ne sjećam točno, ali nešto u smislu kako za mene, da smatram da pravi ateisti ne postoje. Dobre. Da svatko u srži svoje vjeruje barem u neku, u nešto. Uh-huh. I posljedica toga, dakle te tvoje, kad si ti te odgovore snimila? To sam objavila na svom Instagram profilu prošle godine u 9. Prošle mjesecu. Prošle godine u 9. mjesecu. U 8. si baš to objavila. Ovo vrijeme. Ovo vrijeme si objavila. I sad u ovom napadu Matrića, novosti, kad se, da, novosti da su, objavljuju, su izvukle te tvoje odgovore kao i napalete zbog toga. Upravo to. Zbog tih tvojih stavova. A onda je gospodin Matanić na temelju toga opet je rekao da je ipak u redu da te vrijeđao. Iako te on vrijeđao kao influencericu, ali sad te vrijeđa radi tvojih stavova. Da. Okay. Dobro, i šta sad ti iz toga svega, iz tog svega što si sad tu proživjela, šta si ti iz sveg tog zaključila? Iskreno ne znam, još razmišljam. Ja mislim da ću tek nakon, ne znam, nijak koliko treba mjeseci proći i cijela se situacija još dodatno smiri da ja sagledam i da vidim bit svega, ali evo, mislim da trebam biti ponosna na sebe što unatoč svim komentarima i napadima sam ostala staložena pri sebi, iako imam 20 godina. Ponijela sam se daleko zrelije nego neko koji ima duplo više od mene i to je to. Naše djela govore u nama i to je to. Ono što te ne ubije, to te jača. Dobro, ti nastavljaš snimati. Naravno, ja sam se već vratila na društvene mreže prije par dana. Počela snimati i za YouTube i za TikTok dalje. Idem samo jako i to je to.